Kakanja cefaris mušija gotovo 10 godina se bavi istraživanjem minerala, kristala, stijena i fosila. U proteklim godinama mušija je na različitim lokacijama ne samo u Kaknju, nego i u drugim gradovima Bosne i Hercegovine pronašao različite minerale i kristale te formirao i vrijednu zbirku. Njegovu bogatu zbirku krase minerali koje je pronašao na području općine Kakanj. Tu bih prije svega izdvojio mineral pirid, to je željezov sulfid i radi se o zaista jednom lijepom tetragonskom primjerku, tetraedarskom primjerku pirita. Zatim tu bi bio mineral gips na jednom laporcu koji je sa područja površinskog kopa Greben. Zatim tu je primjerak minerala prenita koji je veoma spada u rijeđe minerale i pronašao sam ga na području Ponjera. I tu bih predstavio još mineral iz grupe zeolita, to je heolandit, za kojeg se pretpostavlja da je jedno od prvih nalazišta u Bosni i Hercegovini i pronađen je na području Ponjera. Kada je riječ o geologiji i mineralogiji, područje općine Kakanje još uvijek neistraženo, smatra mušija i dodaje da je na ovom području moguće pronaći vrijedne primjerke minerala i kristala. Pa područje Kaknja je prije svega neistraženo što se tiče geologije i mineralogije, te zbog svog geološkog bogatstva i baštine postoji velika mogućnost da se na ovom području pronađu veoma interesantni i rijetki primjerci minerala i kristala. Ovaj mladi istraživač zaljubljenik u prirodu i prirodna bogatstva veći dio svog slobodnog vremena posvećuje traženju i izučavanju raznih minerala i kristala, poručuje da Bosanci i Hercegovci nisu ni svjesni prirodnih bogatstava koja se kriju u našoj zemlji.